Počela s radom nova bolnica za ženu i dijete vrijedna 158 milijuna eura. HDZ s koalicijskim partnerima u Rijeci predstavio listu za 8. izbornu jedinicu. Počela prodaja majica za utrku Homositeč koja je na rasporedu 28. travnja. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano uz umjerenu naoblaku. Započela je s radom bolnica za ženu i dijete na Sušaku. Veliki je ovo dan za riječki KBC i za cijeli zdravstveni sustav Rijeke i šire regije, ali i cijele Hrvatske. Novi bolnički kompleks u potpunosti funkcionira, dakle prima svoje nove pacijente, a paralelno odradili smo taj jedan zaista herojski, junački poduhvat preseljenja pacijenata sa lokaliteta Kantrida i kompletne klinike za ginekologiju i porodništvo s lokaliteta Rijeka. Centralna bolnička zgrada broji ukupno 8 etaža, od kojih su u dvijema podzemnima garaže s oko 400 parkirnih mjesta. Ovdje su danas radom započele sljedeće klinike. To je klinika za dječju kirurgiju, to je klinika za ginekologiju i porodništvo i naravno tu su još i suradne klinike poput Zavoda za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, poput našeg kliničkog zavoda za radiologiju bez kojeg ne bi mogli funkcionirati. Preseljenje pacijenata je vrlo specifično stručno područje, pa se sama akcija planirala vrlo pomno i u fazama. Danas je uspješno preseljeno 30 pacijenata, od kojih je 25 djece, 10 roditelja, 2 trudnice i 1 ginekološka pacijentica. Izazov je bio zapravo preseliti najzahtjevnije i najteže pacijente. To su naši pacijenti u jedinicama intenzivnog liječenja koji su preseljeni u transportnim inkubatorima i jedan pacijent na respiratoru. Također kao i trudnicu koja je skoro pred terminom, tako da se veselimo našoj prvoj bebi u rodilištu. Kod ovakvih akcija nema mjesta za greške niti iznenađenja, istaknula je predsjednica klinike za pedijatriju, zahvalivši se svima koji su sudjelovali u preseljenju pacijenata. Pored naših sestara, veliku zahvalnost dugujemo našim spremačicama koji zaista izlaze iz svojih gabarita i koji su zapravo ovu našu građevinu učinili našim novim domom, našim administratorima i naravno svim našim kolegama. Ovo preseljenje praktički u jednom danu je nešto što je zadivljujuće, da se pacijenti iz jedne bolnice prenese u drugu bez bilo kakvih incidenata ili bilo kakvih drugih konfliktnih ili sličnih ružnih situacija. Osoblje iz dječje kirurgije je sigurno dalo svoj dio u svemu tome. Bio je ovo veliki dan i za riječku ginekologiju. Danas smo preselili trudnice sa starog lokaliteta u novi lokalitet. Konkretno to su bile 3 trudnice i krenuli smo od 8 ujutro primat pacijentice, što trudnice, što netrudnice na novoj lokaciji. Bilo je oko 30 pregleda u našoj hitnoj ambulanti od 8 ujutro. Od toga 3 rodilje su primljene u rađaonicu. Novu su bolnicu s veseljem dočekali mnogi roditelji i žene, koje će sada specijalističke zdravstvene preglede i daljnju zdravstvenu skrb moći obaviti na jednom mjestu. Jako je mi je lijepa bolnica i sviđa mi se fizikalna terapija. Prekrasan, od garaže do svega ovoga tu, a vidjet ćemo kad se to uhoda kako će biti. Ja sam laik, ja jako volim nove stvari, tako da meni ovo izgleda super lijepo, uređeno, prilagođen ovaj dio koji sam vidjela za djecu. Danas je prvi dan, tako da smo svi uzbuđeni, osjeti se isto ta uzbuđenost, lijepo je. Informacija svima koji odlaze na pregled da do završetka izgradnje novog rotora na spoju ulica Tome Strižića i Vjekoslava Dukića koriste prilaz novom bolničkom kompleksu iz pravca zapada, odnosno sveučilišnom avenijom. Čelnici Primorsko-goranske županije i grada Cresa potpisali su sporazum kojim se obvezuju sudjelovati u izgradnji novog objekta doma za starije u gradu Cresu. I došao je na red socijala, odnosno socijalna politika, to je briga za naše najmlađe s jedne strane, koju isto također se s time bavimo, ali i naše najstarije. Tako da Cres treba imati jedan moderan dom, Cres ima dom, ali koji je napravljen za nešto drugo, a ne za dom i nije taj kapacitet dovoljan.
Dom će moći primiti 70 osoba, a sastojati će se od 4 funkcionalne jedinice, takozvane kućanske zajednice. Uvijek to tako nekako bude da ova županija koja je i najnaprednija po mnogim pitanjima, tako i u ovom smislu. Zajednički smo uspjeli doći do ovog sporazuma koji će, vjerujem, kasnije rezultirati izgradnjom doma koji će biti, na primjer, vjerujem i mnogim domovima, ne samo u županiji, nego i u regiji. Raduje me dinamika kojom se kreće u ovo. Vidim da je da je maksimalna ozbiljnost da se što ranije novi dom stvarno izgradi. Raduje me što će novi dom podići standarde i biti jedna od najmodernijih ustanova za brigu o starijim osobama. Cijena čitavog projekta, po današnjim izračunima, iznosit će oko 7 milijuna eura, a grad Cres dao je pravo građenja na parceli veličine 6203 metra kvadratna. Tu moramo naravno zatvoriti financijsku konstrukciju, ali kad stavimo potpis, onda smo se i obvezali. Cresani to zaslužuju, da imaju kvalitetan dom, kvalitetnu njegu u svojoj poznijim godinama, jer jednostavno doživimo sve duže, kvaliteta života je, šta god mi mislili, ipak veća. A izgradnjom modernog doma na Cresu zaokružit će se otočka priča. Naime, tada će se svi kvarnerski otoci moći pohvaliti domovima za starije i nemoćne osobe. Hrvatsku smo u proteklih 8 godina učinili boljom, uspješnijom i stabilnijom, kazao je danas Oleg Butković, nositelj HDZ-ove izborne liste i koalicijskih partnera za 8. izbornu jedinicu. Ostvarili smo velika postignuća. Hrvatska je ušla u euro zonu, ušla je u šengenski prostor. Hrvatska je nakon više od 300 godina spojila svoj teritorij Pelješkim mostom i dolaze nam višenamjenski borbeni avioni za koji dan. Izbornim programom željeli smo pokriti sve segmente razvoja. Nastavljamo tako suzbijati sve inflatorne pritiske, rekao je Butković. Sa svim onim mjerama i paketima mjera koje vlada je do sad donijela, više od 7,7 milijardi eura, osigurali smo da i struja i plin, ograničili smo tih 30 proizvoda, da jednostavno inflacija u Hrvatskoj pada. Osigurali smo makroekonomsku stabilnost i imamo jednu od najvećih stopa rasta u Europskoj uniji, kazao je Butković govoreći o programu i najavio dodatno smanjivanje fiskalnih i parafiskalnih nameta te povećanje plaća i mirovina. Što se tiče prosječne mjesečne neto plaće, ona je rasla 65% i mi kažemo da će ona dosegnuti najmanje 1600 eura, da će povećati za 30%, da će minimalna bruto plaća koja je danas 840 eura, da ćemo je podići na 1250 eura plus 49%, da ćemo povećati sve mirovine na najmanje 750 eura. Butković je najavio i otvaranje novih 125.000 radnih mjesta kao i nastavak snažnog investicijskog ciklusa u Primorsko-goranskoj županiji, ponajprije u prometnu infrastrukturu i energetiku. Kad govorimo o prometnoj infrastrukturi, tu na red dolazi željeznica, snijede oko 6 milijardi eura, najviše iz europskih fondova. Kao imperativ Butković navodi podizanje kvalitete života svih građana. Najavio je izgradnju 18 centara za starije osobe. Udvostručit ćemo potpore za svako novorođeno dijete i uvesti znatne popuste za brojne javne usluge, kazao je. Kad govorimo o mladim ljudima, poticat ćemo njihovo aktivno uključivanje u općinama, gradovima i županijama. Podići ćemo minimalnu studentsku satnicu na 7,81 eura i porezno rasterećenje koje je jako bitno. Ističući postignuto na području 8. izborne jedinice, Butković je izdvojio gradnju novih bolnica u Rijeci i Puli, druge cijevi tunela Učka, završetak Istarskog ipsilona u cijelosti i ceste D403. Predstavljajući 14 kandidata s liste, kazao je. Ljudi koji su unutar HDZ-a na određenim funkcijama se dokazali, pokazali i koji garantiraju provedbu svega ovoga o čemu sam vam govorio. U ime koalicijskih partnera obratio se predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Davor Zubović, istaknuši dosadašnju dobru suradnju s vladom i uputio poziv svim umirovljenicima. Izađite na izbore i dajte podršku onima kojima vjerujete. A sami ste se uvjerili unatrag par godina tko najviše za vas radi. Na listi HDZ-a i koalicijskih partnera u 8. izbornoj jedinici uz nositelja Olega Butkovića, drugi je predsjednik HDZ-a Istarske županije Anton Kliman, treći Josip Ostrogović, a četvrti Tomislav Klarić.
prodaja majica za 25. homositeč Rijeka Run je počela. Radi se o sportskom festivalu koji je postao prepoznatljivi riječki brend i dio riječkog identiteta. Ovo je 25. godina održavanja manifestacije koja traje punih mjesec dana. Prošli vikend u subotu imali smo prvu utrku, 4.9 skok, utrka na trsaksim stubama do Trsata. Svoju majicu je kupila i zamjenica gradonačelnika grada Rijeke Sandra Krpan. Radi se o doista festivalu sporta i rekreacije, 25. obljetnica. Pozivamo sve naše riječanke i riječane, one male i velike, da se pridruže u ovoj utrci. Ja bih rekla da je to postao zaštitni brend grada Rijeke i doista jako je važno da se svi bavimo sportom. Festival spaja promociju rekreacije i zdravog načina života s natjecateljskim dijelom događaja. Iznimno je važno da sve naše sugrađane i posjetitelje uključimo u ovu humanitarnu akciju, ne samo zbog sportskog natjecanja, druženja i zabave, nego evo i zbog humanitarnog karaktera same manifestacije Homositeč. Svake godine prodajom festivalskih majica prikupljaju se sredstva kako bi se pomoglo onima kojima je to najpotrebnije. Ove godine organizatori surađuju s udrugom CKD za program Moje mjesto pod suncem. Sva ova sredstva će nam omogućavati da duže vremena uspijevamo i dalje nuditi ovo što nudimo već i sada, da djeca dobivaju kvalitetnu uslugu, da djeca dobivaju podršku u učenju, da ih umrežujemo sa drugim institucijama u gradu i zapravo nudimo sve one aktivnosti koje se inače plaćaju besplatno. Utrka Homositeč se prvi put održala 1998. a kroz godine je samo rasla. Pa evo ovih 25 godina od početne inicijative grada Rijeke i Novog lista 98. godine je krenulo sa jednom humanitarnom idejom. Ta nota se ostavila i dan danas, međutim manifestacija je godinama rasla i evo danas imamo 30 dana održavanja manifestacije, imamo zasigurno i najveću utrku u Hrvatskoj. Festival nastoji ponuditi uistinu nešto za svakog i okuplja sve generacije koje za vrijeme održavanja festivala mogu lako pronaći svoju idealnu trasu i kilometražu. Poanta je da to bude jedan festival sporta, da se prvenstveno djeca čim više uključe u sport u toj nekoj ranoj mladosti, ali i građani da se bave rekreacijom. Očekuje se da će ove godine oko 18.000 ljudi protrčati riječkim ulicama. Ja mogu jedino pješke, ono što sam rekla, nije znači da se opravdavam, jedino brzo hodanje. Cijena majice je 7 eura, od čega se 2 eura doniraju, a moguće je kupiti na štandu na Korzu svakim radnim danom od 10 do 18 sati, te subotom od 10 do 13 sati. Glavni događaj utrka Homositeč na rasporedu je 28. travnja. Na uskrsni ponedjeljak umirovljeni porečki i pulski biskup Ivan Milovan predvodio je misno slavlje u crkvi Svete Agnije u Raklju, u kojoj je prvi put slavio misu. Nakon mise uslijedio je blagoslov dviju kapelica, koje su članovi DVD-a općine Marčana jednu obnovili, a drugu postavili ponad Anije. Ova potonja djelo je Lovre Martinčića, poznatog kamenoklesara iz Raklja, koju je nakon njegove smrti obitelj odlučila darovati Raklju. Razmišljali smo di bi moje postavili, kako obilježiti i došli smo do zaključka da Rakalj ima puno pomoraca, ima dosta ovih koji su i poginuli i ostali u morima širom svijeta i odlučili smo se da kapelicu posvetimo Svetom Nikoli iznad naselja u Raklju Svetog Nikole, podno Svete Agnije, tako da smo zaokružili jednu priču i postavili kapelicu koju je danas umirovljeni biskup blagoslovio. Obnovljena kapelica Svetog križa izrađena je još davne 1901. godine, koja je bila postavljena na raskrižju koje su mještani nazivali križ na starom putu između Raklja i Belaveći prilikom hodočašća Majci Božoj od zdravlja u Hreljiće. Nakon rata između 1946. i 1947. srušena i bačena u grmlje gdje je razbijena i zatrpana u zemlji, bila sve do početka 2021. godine, kada je član DVD-a Marčane Davor Dobran pronašao prilikom čišćenja vatrogasnih putova. Koju smo onda mi obnovili, odneli našem klesaru Rakalj Džinu Percanu, koji je kapelicu obnovio i na dan Svetoga križa 2023. godine smo kapelicu obnovljenu vratili na njeno isto mjesto gdje je bila
i nadamo se da će duže vrijeme ostati ovdje. Na sjećanje, na sve naše pokojne, na sve nas koji smo ovdje, a jednog dana kad nas ne bude da se zna da je neko tu kapelicu obnovio i da je dalje na čast svima našim Rakljanima koji su bili na ovom području. Nakon blagoslova kapelica, umirovljeni porečki i pulski biskup Ivan Milovan uputio je čestitke domaćinima. Čestitam na toj obnovi ovih kapelica. Ona su nam uvijek znak nečega nevidljivoga. Kao što kažemo za zvonike, danas da su na neki način kaži prst prema nebu, tako se i one nas podsjećaju da smo na putu života. Ima jedna duga cesta koja vodi sve do raja. Evo na toj cesti života nas prate na neki način kapelice koje nas podsjećaju na Boga koji nas prati i naše svece, evo Majka Božja, razni sveci, Sveta Agnija, na putu života svojim primjerom i svojim zagovorom. Biskup Milovan nakon blagoslova kapelica zadržao se u druženju sa svojim domaćinima. Grad Pula i Istra dobili su novu manifestaciju klasične glazbe koju je započela umjetnička organizacija Infinity Music, čiji su voditelji pijanisti Vesna Ivanović od svirki i Marijan Đuzel. Riječ je o pijanističkom festivalu koji su nazvali Piano Pola, a povodom prvog koncerta ovog festivala danas je u Pulskom domu hrvatskih branitelja održana konferencija za medije. Na prvom koncertu nastupa zaista ugledni pijanist svjetskog glasa Aleksandar Mađar. Pijanist je to koji već 40 godina ima jednu aktivnu koncertnu karijeru, a i dalje svira, trenutno i odgaja najbolje mlade pijaniste na dvije institucije u Kraljevskom konzervatoriju u Briselu i na Muzičkoj akademiji u Hamburgu. Koncert Aleksandra Mađara održat će se u petak, 5. travnja u Domu hrvatskih branitelja sa početkom u 20 sati. Nakon toga festival seli u Poreč, gdje će 9. svibnja nastupiti Oliver Kern, njemački pijanist svjetskog glasa, dobitnik brojnih međunarodnih nagrada. Mi smo taj koncert stavili u Poreč, tako da bi se festival Piano Pula nekako proširio i na druge istarske gradove, jer ne samo da on nije uopće vezan samo uz Pulu, dakle on je mobilan, to je festival koji sad tek počinje živjeti i mi ćemo osluškujući puls zapravo, puls cijele regije, puls uopće koncertne aktivnosti u njoj, mi ćemo ga tako nekako pozicionirati gdje to mi odlučimo da će biti najbolje. Treći koncert u nizu od 4 održat će se 7. lipnja, a na njemu će nastupiti Filippo Gamba. To je talijanski pijanist za kojeg evo veseli smo, jer inače čuli smo sada da jako mu je zauzet mu je raspored i čak i kolege iz Italije kažu da ga teško dobiju za svoje koncerte. I evo mi smo uspjeli s njim dogovoriti termin 7. lipnja, isto u Puli, u ovom prostoru, dakle koncertne dvorane Doma hrvatskih branitelja. Na kraju festivala 9. srpnja očekuje nas koncert mladog perspektivnog umjetnika Jana Nikovića iz Hrvatske. Ulaznice za koncerte dostupne su online na stranici ulaznice.hr, gdje studenti i umirovljenici mogu ostvariti značajan popust na cijenu karte, a moći će se kupiti i prije koncerta na ulazu u dvoranu u Domu hrvatskih branitelja.